sam Stipe. Sad sam bez naočala i frizura mi je napravo. Jesto. Danas ću vas nešto zahvaliti. Nećemo danas govoriti o glasovima. Nesovkama. Danas ćemo vam ljudi govoriti o epilepsiji. Znači, epilepsija vam je... Iđete unatred i sad padnete na glavu. To je epilepsija. Govorit ćemo o kilici. Kilica vam je mjesto gdje je pupa. Znači, vi dobijete kilicu, vi morate operaciju. Ne smijete nikako, ali baš nikako. Za cijeli svoj život teško. Zato vam poručujem. Ja, doktor Stipe, mladi, stari i moj